Ines Petra, Mudri Volan. Moje misli o školi. Ne učimo za školu, nego za život. Seneca. Za mene je škola jedna velika i uspješna ustanova u kojoj učenicima njihovi profesori prenose znanje. Učenici bi se u školi trebali ponašati vrlo dobro kao i učitelji prema njima. Ondje možemo naučiti dosta toga što nam može pomoći jednog dana u životu. Naprimjer, kako biti dobar u svojem poslu. Ako smo dobri u školi, velika je vjerojatnost da ćemo u budućnosti imati uspješan i lijep život, a što je po meni najvažnije, da nećemo ni o kome ovisiti. Škola je također tu i kako bismo naučili što znači odgoj, a ne samo obrazovanje. Moramo naučiti i znati kako se ponašati u svojem društvu, novoj okolini, drugim ustanovama. Škola nas zato priprema za život i usmjerava prema ostvarivanju naših budućih ciljeva. Izazov nastaje kada učenici, što je vrlo često u današnje vrijeme, doživljavaju školu kao mjesto zabave. Ne mislim da se ne bismo trebali zabavljati u školi. Naprotiv, mogli bismo. Samo bi bilo dobro da tijekom te zabave nešto i naučimo. Učenici moraju shvatiti da ne uče zbog roditelja, prijatelja, učitelja, već zbog samih sebe, tako da im život bude lakši. Neznanjem se ga itekako otežavaju. Biti u školi nije toliko teško ako gledate s mojeg stajališta. Učenici si sve mogu olakšati, od čitanja, pisanja, govorenja, slušanja, crtanja, učenja. Stvar je samo u tome tko želi, a tko ne. Znate li onu poslovicu? Sve se može kad se hoće. Upravo tako. Škola je tu za nas, jer možemo, jer hoćemo. Zato budite i vi uz nju, jer samo zajedništvom možemo pobijediti neznanje i postati uspješni na svojem životnom putu. Antonela Devčić, osobine kuhara. Kuhari se osposobljavaju za rad u ugostiteljsko-turističkim školama. Nakon završene srednje trogodišnje škole mogu polagati majstorski ispit i imati u startu bolje mogućnosti. To bi bilo nešto o školovanju, a sada možemo nešto o opisu posla. Kuharski posao sastoji se od pripreme svih vrsta toplih i hladnih jela. To podrazumijeva odabir i pripremu namirnica za pripremu i zgotovljavanje jela. Budući da sudjeluju u svim tehnološkim fazama pripreme hrane, kuhari rukuju sa mnogim kuhinskim strojevima, alatima i posuđem za različite namjene. Kuhar mora biti pažljiv, precizan, uredan i po meni najvažnije, mora imati ljubav prema tom poslu i volju za radom. Gastronomija je postala sve više cijenjena u svijetu.
Roko Golomejić, 3A. Osobine dobroga hoteljsko-turističkog tehničara. Naša struka zahtjeva da prema gostima budemo prije svega profesionalni, stoga je vrlo važno završiti ovaj smjer. Gosti uvijek očekuju da budemo nasmijani i svjesni važnosti njihova zadržavanja, te se moramo truditi da nam se uvijek iznova vrate. Trebali bismo biti odjeveni prema bontonu, koji propisuje hoteljerska praksa, i po mojemu mišljenju poznavati najmanje 3 jezika. Ako nam gost eventualno uputi kritiku, dužni smo ispoštovati, a ujedno i razmotriti konstruktivne savjete. O tome ovisi naš sadašnji i budući uspjeh. Mateja Raguš, 2B. Čovječnost kao trajna ljepota. Ljudi su čudna vrsta. Ne mogu reći da ih ne volim, i sama sam čovjek. Svakoga toleriram to bez obzira na to kakav je, ali ne mogu reći da u potpunosti prihvaćam i poštujem ljudske postupke i odluke. Ljudi su zaista posebna, mogla bih reći dominantna vrsta. Biti čovjek, to znači poštovati sebe, druge ljude, ali isto tako i druge pojave i bića koja nas okružuju, prirodu i životinje. Većina ljudi nažalost to zanemaruje. Sada nam je došao koronavirus, a mislim da je tome krivac upravo čovjek. Isto kao i zatopljenje jednog od najvećih ledenjaka ili izumiranja nekih vrsta životinja. Jako je puno napuštenih životinja, mačaka i pasa. Mi bismo se kao dominantna vrsta trebali pobrinuti da se tako što ne događa. Naravno, ne zaboravljamo ljudske vrline, postoje svakako i one. Mnogi su od nas brinu za okoliš, životinje i druge ljude koji nisu u mogućnosti brinuti se za sebe. Čovječanstvo bi bilo puno ljepše da nema toliko negativnih stvari koje nam se događaju. Ratova, zagađenja. Sve bi bilo puno lakše da se zakoni prirode i čovječnosti poštuju. Nažalost, za sad ne mogu nabrati toliko vrlina koliko i mana stvorenja zvanoga čovjek. Ali to se može, nadam se, i hoće promijeniti. Mi se možemo samo nadati budućnosti boljoj od sadašnjega stanja, te sami raditi na poboljšanju uvjeta za život na zemlji.